Poznati svećenik i egzorcist Chaudhry Perger otkrio je kako se zaštititi svoju kuću i imanje. I on u svojoj propovjedi rekao je: često preporučujem ljudima, kupite jedno od onih blokova soli u trgovini i neka ih svećenici egzorciraju i zakopajte ih u četiri kuta vašega posjeda. S medaljicama Svetog Benedikta i čudotvornim medaljicama, da stvorite granicu. Izuzeto je učinkovito. Pogotovo ako živite pored ljudi s kojima imate problema. Sol se može koristiti u kuhanju, samo morate biti sigurni da konzumirate svu. Sol je vrlo učinkovita. Možete uokolo poškropiti svetom vodom. Otac bi trebao redovito škropiti svetom vodom oko svoje kuće, tražeći gospodina i gospu da blagoslove njihovu kuću i zaštite ju. Očevi također mogu blagoslivljati svoju djecu i ženu. Trebali bi to učiniti redovito, kao u starom zavjetu, dio je crkvene tradicije, iako je većina katolika to potpuno zaboravila. Supruga također može blagosloviti djecu. Činite to tako da uzmete malo egzorciranog ulja ili blagoslovljene vode. Napravite znak križa na glavi osobe, kažete: Bog te blagoslovio. To je sve. Tu su druge stvari. Na primjer, možete blagosloviti pivo, vino. Postoje egzorcizmi čak i za to. Postoje blagoslovi i egzorcizmi za različite vrste hrane. Trebate redovito blagoslivljati hranu, pa čak i u javnosti. Činite to svejedno. Vidjeli smo slučaj gdje su ljudi postali opsjednuti jer su konzumirali hranu koja je bila prokleta. Pazite da blagoslivljate hranu i lijekove. Puno lijekova, posebno oni koji dolaze iz Kine. Nad puno toga što dolazi preko granice jer rade rituale u Kini. To smo otkrili i možete pronaći informacije na internetu o tome. Izvode obrede na tim stvarima, pa uvijek trebate dati svećeniku da vam to blagoslovi. Možete dati blagosloviti sve vrste hrane. Može postoje različiti blagdani kada možete dati, egzorcizirati i blagosloviti hranu. Također, blagoslov svijeće posebno u starome obredu u kojem tražimo od Krista da otjera demone zraka. Demoni zraka su zanimljiva stvar. Kad počinimo grijeh, demoni dobivaju sve više kontrole nad zrakom. Postoji pravi ritual protiv oluja i nepogoda. Daću vam nekoliko primjera koliko je taj ritual učinkovit. Živio sam u Oklahoma i jednom su dva tornada jurila prema našem imanju. Jedna žena koja sam bio duhovni voditelj nazvala me i rekla da nađem sklonište. Svatko od nas imao svoju isposnicu i ja sam se vratio svoju. Napravio sam ovaj ritual protiv oluja i nepogoda. Zatim sam upalio vijesti i svi voditelji su bili u šoku. Izvještavali su. Ne znamo što se upravo dogodilo, ali te stvari su jednostavno nestale. Ovo je čudo. I učinio sam te 5 puta i upalilo je svaki put. I svaki put nam jeste me odjednom čudom. Koristio sam to i zbog tuče. Nisam bio u Koloradu gdje se to redovito događa, ali bio sam na mjestima gdje prijetila velika tuča i upravo sam učinio takav ritual, tuča je spriječena. Jedan drugi svećenik imao isto je dobru priču. Tornado išao izravno prema mjestu gdje je taj svećenik boravio. Kad je učinio taj ritual, molitvu, egzorcizam, tornado je doslovno preskočio zgradu u kojoj je bio i nastavio dalje. Ljudi govore o globalnom zatopljenju i klimatskim promjenama. Vjerojatno je tako, ali to samo demoni imaju veću kontrolu nad vremenom. Kako bilo da bilo, svijeće će istjerati demone zraka, ali također tjeraju i demone iz vaše kuće, koji možete koristiti blagoslovljeni tamjan.
tako da redovito paljenje svijeće može biti vrlo učinkovito. Već sam spominjao potiho sviranje sakralne glazbe u pozadini. Možda izludite svoju djecu, ali to je u redu. Gregorijansku glazbu puštajte. Medaljice Svetog Benedikta, čudotvorna medaljica i razne druge medaljice. Ovi sakramentali, osobito medaljica Svetog Benedikta, jako moćna i učinkovita u držanju demona podalje. Nosite ih na sebi i objesite u kući. Njihovo postavljanje iznad ulaza u kuću može biti vrlo uspješno i učinkovito. Postoji čitav niz u vezi sa sakramentalima. Upotrebljujte ih. To su bogatstva crkve. Katolička crkva je toliko bogata. Postoji toliko različitih vrsta oružja koje možemo i moramo upotrijebiti. Puno puta kad se bavite duhovnim ratovanjem, to je pitanje pronalaženja stvari koja najbolje funkcionira. Nije svaki demon osjetljiv na sve vrste sakramentala i svaku molitvu ili što već. Velika greška kad čujemo ljudi je da ako si opsjednut nisi mogao ići na pričest ispovijed. To je pogrešno. Istina je za neke ljude, ali činjenica je da demoni imaju različite senzibilitete. Osjetljivi su na temelju grijeha koji su počinili, a može ovisiti o dinamici slučaja opsjednosti. Demoni koja smuče mogu biti posebno osjetljivi na svetu vodu, egzorcirano ulje ili neku drugu vrstu sakramentalama ili neku određenu molitvu. Kad izgovarate te molitve, sve se smiruju i mirni su na neko vrijeme. To vam otkriva na što su osjetljivi, što biste trebali koristiti. Zato ljudi trebaju imati veliki repertuar i probati različite stvari, izgovarati molitve vezivanja u vezi demona koji utječu na specifično. Čak i određene stvari koje vidite kod djece kao specifične vrste ponašanja. Budite specifični i konkretni u molitvi. Molite za specifično, na primjer za kod djeteta ko ne može prestati jesti slatkiše, vežite demona jedenja slatkiša. Budite specifični i poanta je da počnete.